portal sportnedjelom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker. sportnedjelom.hr. Jedan od naših ponajboljih sportaša sa invaliditetom je skijaš Dino Sokolović. Taj svestrani dečko, strahoviti emotivac na stazi, trenutno je drugoplasirani skijaš svijeta u slalomu konkurenciji sjedećih skijaša. U ukupnom poretku inače drži četvrto mjesto. Našli smo ga, a gdje je drugdje nego na stazi, na Sljemenu. Priprema se za predstojeću utrku svjetskog kupa u St. Moricu. Već po dolasku na ZG Brdo, ruku na srce, došlo nam je da se vratimo. Kako je bilo, zima, vjetar, snijeg. No, Dinu to ne smeta. Ali moramo trenirati po svemu, se nikad ne zna u kakvim uvjetima ćemo se naći. I to je ono, to je draž skijanja. Zadnja dva nastupa imao je u spustu. Četvrti je dakle skijaš u ukupnom poretku, no želi korak više. Sad su bile dvije utrke spusta i malo su me pogurali, bio sam drugi, ali eto, borba je dalje. Imamo četiri utrke i borit ću se da dođem ponovo do druge pozicije. Ipak Dino je poznat nešto kao Ivica Kostelić po slalomskim utrkama. Po slalomu sam došao do vrha, znači postigao sam svoj maksimum. Tu sam, borim se, treniram što bolje mogu, skijam što bolje mogu. A u ovim drugim disciplinama još mi treba treninga, treba vremena jednostavno. Ne može to doći preko noći, a iz sezone u sezonu zapravo sve sam bolji i pokazujem napredak. Dinu Sokolovića u našem programu pratimo jako dugo. Zanimalo nas je koliko je bolji skijaš u odnosu na sezonu ili dvije? Mislim da sam jedno 30% bolji, međutim to još uvijek nije dovoljno za Postolja. Osim utroka svjetskog kupa, u ožujku mjesecu Dino će u Kanadu. Branit će boje Hrvatske na svjetskoj smotri. Kakav je plan? Na dolazećem svjetskom prvenstvu ću nastupiti u svim disciplinama osim u spustu. Tako da jako sam zadovoljan i daću sve od sebe u svakom slučaju. Morat ću biti i sam bolji nego što jesam na treningu i odskijati jednostavno iznad svojih mogućnosti da bi bilo kaj napravio. U vrlo kratko vrijeme Dino Sokolović je kao sportaš zasijao punim sjajem, kažemo tako, u svjetskoj konkurenciji skijaša. A sad zamislite da ima uvjete recimo kao Austrijanci. Jedan od najvažnijih ljudi Dinovoj karijere je njegov trener i prijatelj Luka Dobrenić. Kakav je Luka? Luka je dobar, odličan je trener, vrijedan je. Imam samo reći pohvale za njega. Na kraju ostavili smo Dina njegovoj planini i naravno treneru. Sad nam ostaje samo još malo napora da oslušnemo s kojim rezultatom će nas naš reprezentativac razveseliti u danima koji slijede. Sretno, Sokole!